I kao što znate, ja nisam. Teško se umaram. Uhvati me nekad, ajde, moram priznat. Znaju kolege, moram nekad malo prileći. Ali nisam neradnica. Jer moji mama i tata su me naučili da se jedino radom, zalaganjem i trudom može postići nešto u životu. Ja u to vjerujem. I zato ne želim neradnike i nekakve simbole na čelu države. Jer to su samo izgovori kako ovlasti nisu dovoljne. Pa pogledajte mojih 5 godina. Neću vam govoriti. Od susreta sa Trumpom, s Putinom, inicijativom Triju mora i svemu ostalime, silnim ulaganjima, napravit ću još više, vjerujte mi. Otvorit ću nova radna mjesta. Tvrde neki da se to ne može, ja vam tvrdim da se to može. Jer već imam dogovore s nekim državama da nam Hrvati odu na obuku negdje drugdje i da se vrate u Hrvatskoj. I da rade preko interneta u nekoj drugoj državi, a u Hrvatskoj zarađuju 8.000 eura. Zamislite 8.000 eura za naše mlade. Što to znači? Za vaše djecu, sinove, sve ostale.